Čuvajte svoje običaje i svoj narodni život. Potom ste bili svoji i jeste i bit ćete. Koliko ćete si sačuvati narodnog blaga, toliko ćete i vrijediti. Mara Matočec uvijek je govorila na skupovima bez pomoćnih tekstova. Njoj su se divili i brojni uglednici i profesori na njezinom govoru, na njezinom jako dobrom vokabularu, mada je završila samo 4 razreda pučke škole. Ona je bila jako načitana žena, čitala je razna djela i hrvatskih i stranih književnika. Mara Matočec je bez svake sumnje cijeli život svoj vezala uz ideologiju braće Radić. Da, izvan toga okvira ne može se uopće razumjeti njezino djelovanje, njezin život i njezin rad. Danas malo poznata seljačka književnica, pjesnikinja, dramatičarka i prva hrvatska političarka Mara Matočec, rođena je u Đelekovcu kod Koprivnice. U različitim dokumentima ima različite datume rođenja. No čini se najvjerojatnijim da je kći jedinica Marije i Luke Jendrašić, rođena 9. rujna 1886. godine. Pametnu djevojčicu zamijetile su časne sestre i đurđevački župnik. No siromašni roditelji nisu je mogli poslati na daljnje školovanje, jer za to nije bilo novca. Udala se rano, udala se sa, po mojem saznanju, sa nepunih 16 godina. 904. je već rodila prvu čer, 906. sina Josipa, čer je bila Marica Josipa, 908. mojega oca, to je Valenta, i 910. najmlađi sin koji je stradao, to je Ignac. Ona je pisala i o svojoj obitelji, osobito o suprugu koju je izgubila u Prvom svjetskom ratu. Zapravo, njezino spisateljstvo potaklo ju je od nestanka supruga, jer 1915. u domu objavila je pjesmu Sibiriji, u siječnju 1915. I ta pjesma pokrenula jednu veliku lavinu, jer se svima svidjela, i onda su ju sa svih strana saljevali da i dalje piše. Ne treba sjekira, bata, kojom si štitio brata. Imamo, evo već dugo, oružje drugo. Radićev nauk i knjige, razgone teške nam brige. Selo ih u sebe prima, selo za njima hita i prošlo svoju čita. I naše rijeke žubore kada proljeću zbore, slava ti gubče, slava. Slava ti vođo seljaka. Tvoja je vojska sada složna, moćna i jaka. Te pjesme su domoljubne. One su sve kao predmet obožavanja. Imaju djelovanje braću Radić, republiku. Dakle, čista je republikanka protiv monarhije, vrlo žestoka, vrlo temperamentalne. Da, i to ju dovodi u sukob sa Tomom Jalžabetićem. Mara Matočec budno je pratila sve što je radio Stjepan Radić. Stvaranje kraljevine SHS dočekala je s negodovanjem, jer je svjedočila nasilju pripadnika Narodne straže nad tamošnjim pukom, zbog čega je Stjepan Radić interpolirao u Središnjem odboru Narodnog vijeća u Zagrebu, tražeći da se ispitaju krvoprolića u Đurđevcu, Kloštru i Viriju. Stranka Stjepana Radića, dakle, predstavljala je najznačajniju hrvatsku političku stranku tog vremena i s razlogom se može tu stranku smatrati glavnim tumačem političke volje, odnosno političkog stajališta hrvatskog naroda u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. Zašto je Mara Matočec odabrala baš Hrvatsku seljačku stranku? Tu su postojale još i Narodna stranka i pravaši od hrvatskih stranaka. I onda sam došao do jedne rečenice pučkog tribuna Stjepana Sulimanca, u kojem se snimao film, i on je rekao da je u to doba hrvatski narod u Hrvatskom seljačkom pokretu, dakle prije negoli u Hrvatskoj pučkoj seljačkoj stranci, prepoznao samoga sebe. Ta stranka je u novu državu ušla pod nazivom Hrvatska pučka republikanska seljačka stranka, da bi je kasnije promijenila u Hrvatska republikanska seljačka stranka. Nakon Radićevog priznanja monarhije promijenila je naziv u Hrvatska seljačka stranka.
Mala oniska ženica blijeda lica sa živim izrazitim svjetloplavim očima i sitnim ručicama, skromno odjevena, izazivala je pozornost gdje god se pojavila. Dijelila je sudbinu mnogih žena kojima su muževi poginuli u ratu. U Koprivnici se 1921. održao veliki skup na kojem je bilo 30.000 ljudi. Žene su u to vrijeme bile politički obespravljene, pa se Mara Matočec zalagala za njihovo pravo. I pokušala se to iskazati na ovoj skupštini u Koprivnici 1921. godine, međutim tu je Toma Jalžabetić rekao kaj bomo slušali babe kaj govorene. Da, i ustao je u obranu Mare Stjepan Radić, rekavši da onaj ko ne cijeni žene, ne cijeni niti majke. Ona u Đuđevci imala malo zemlje, taj dio Podravine je bio prenapučen. I ona je jednostavno sa djecom, kad je muž otišao u rat, ona je ostala udovica sa četvoro djece, onda je selila u tu koriju, dakle 30, kao što sam rekao, 30 km dalje. Tamo je za svoju zemlju, koju je u Đuđevcu prodala, mislim, 2 jutra zemlje, ako se ne varam, a tamo je za taj isti novac kupila 7 jutara zemlje. Njezin sukob sa Tomom Jažabetićem, koji se je posvađao sa Stjepanom Radićem, izašavši iz stranke, postaje kasnije i senator i tako dalje, onemogućavaju i dalje život u Đuđevcu. Nije to samo siromaštvo što nije imala mnogo zemlje. Ona jednostavno se nije više u Đuđevcu dobro osjećala i ona prihvaća ponudu Đuro Basarićeka, koji je prvi poveo pokret kolonizacije Slavonije, da i jedan određeni broj zagorskih obitelji i podravskih obitelji uspio smjestiti na rasparcelirano dobro kneza Schaumburg-Lippea u Virovitici. I to je ljude strahovito boljalo u onom kraju, što su Srbi, srpski, solunski, takozvani solunski borci su to bili mahom, dobivali zemlju besplatno. Uopće u tom dijelu. A naši ljudi, kolonisti, su morali zemlju platiti. To je bilo velika. Tu je kralj išao na ruku Srbima. 27. na 8. kad se preselili u Koriju, članova je ovako bila baka, još njezina prabaka, znači njezina mama je došla, stric, tata. U Koriji Mara Matočec nema vremena da piše. Ona mora sagraditi novu kućicu, ima 4 djece, djeca joj nisu uvijek zdrava, izgubila je čak neku djecu, mislim, te sila ima i uzima i siročiće da koji žive s njom u kući i tako dalje. Da i za vrijeme velike svjetske krize ona uglavnom piše socijalne stvari. U proljeće tko to ore, tko li sluša kako ševa do sumraka, a od zore tamo dolje milo pjeva. Tko li radi, tko li sluša, to je moga roda duša. Gle kako se trava kosi, sunce pali, tko prkosi. Ima šale, ima smijeha, tu se bocka sve bez grijeha, pa tko pjeva i tko sluša, moga roda to je duša. U onim momentima je to bilo kad se nije imalo nekog većeg posla, da li u polju, da li inače oko kuće, a i sam društveni rad se odvija uglavnom u zimi. Znate. Ona je redovito obilazila svakog u Koriji, bila je sa svima dobra i tako je ona obrazovala ljude, davala analfabetske tečajeve, a dosta su kod nje tako u zimske nedeljne večeri dolazili na igru šaha, jer je imala jedina, među prvima je zapravo imala šahovsku ploču u Koriji i znala je pričati što se događa u Hrvatskoj, jer je imala potpune informacije, bila je pretplaćena na dom, na brojne listove, 10 njih čak je primala. Rudolf Mac je dolazio kod nje zapisivati neke narodne pjesme, ona bi znala pribilježiti narodne pjesme, da se ne zaboravi. Ima dosta njezinih tih pjesama koje ona iz naroda uzela, ali koje su možda čak čisto lokalnog karaktera pjevale su se u onom dijelu Podravine, ona je to znala zapisati da se ne zaboravi. Tako da je to Rudolf Mac od nje uzeo
da bi to eventualno ušlo u nekakve knjige muzikološke. Tako ona dolazi čak i u kazalište, ono u Frankopanskoj ulici, to se zvalo Malo kazalište, izvodi tamo neke stvari, a poznata je i svakdje drugdje. Njezin jezik nije čisto kajkavski, pa su ju prihvaćali čak i u Vinkovcima, gdje drugi nisu mogli doći. Ona na jedan način, kod god je došla, bile uvijek svakdje primljena, lijepo ne, da i na taj način je ona zapravo postala ono što se kaže prvak među ženama seoskima. Mara Matočec brzo se izgradila u političarku s vlastitim stavom, pa je s negodovanjem prihvatila Radićevo priznanje Karađorđevićeve monarhije i ulazak u tadašnju vladu. Dugo se nije mogla oporaviti od razočaranja i tek je 1927. počela shvaćati Radićevu taktiku. Njegova smrt duboko ju je protresla. Smrću Stjepana Radića zapravo ubijen je u stvarnom smislu riječi politički vođa hrvatskog naroda. Radilo se zapravo o pucnju koji je, kako je Ivan Meštrović spomenuo, koji je bio upućen svim Hrvatima u zajedničkoj jugoslavenskoj državi. Stoga je nakon njegove smrti došlo do snažnog ujedinjenja gotovo svih hrvatskih političkih grupacija i pojedinaca, pa su i do tadašnja stranačka suparništva između Radićeve stranke i nekih drugih hrvatskih političkih stranaka jednostavno zaboravljeni. Do 1935. godine ona žaluje za Stjepanom i za Antunom Radićem i da kako za Matijom Gumpcem koji je bio ideal o kojem se smjelo pisati, on je bio dovoljno dalek da nije ugrožavao monarhiju, niti centralistički sistem Karađorđevića, i to Mara zapravo obilato iskorištava i počinje se javljati na kulturnom planu kao jedna od glavnih žena koje su imale tu jednu veliku i značajnu ulogu na aktiviranju kulturnom, a zapravo djelomično i političkom žena na tom području. Godinica, prošla dana, tužna zgoda kad se zbila, kad Hrvatska zaplakana crni barjak razvila. Godinica već je dana, naša nada zakopana. Svud nam tužno zvono javlja, predsjednik nas naš ostavlja. Trudne oči zaklopio, ostavio roda svoga. Velik život završio vođa roda hrvatskoga. Bila je žena koja je zapravo, koju su zapravo poštivali više drugi nego ona samu sebe. Ona nije možda, ne možda, nego sasvim sigurno nije bila niti svjesna u tim momentima svoje veličine i tog svog statusa koji je onda ona imala u društvu. Pogotovo kasnijih godina u razvoja HSS-a, tamo već 35. godine, kad je HSS bio na vrhuncu, onda je ona nije bila svjesna toga šta to znači biti član glavnog odbora HSS-a. Do 1935. godine Mara Matočec je tiho, da Krnjević je piše iz Amerike, javljaju se dopisnicom, da je očuvana. Da, ali isto tako Mara Matočec sve više shvaća da je zapravo ona jedna od vodećih snaga i da je ono što ona pjeva, ono što ona sklada, ono što ona izvodi sa svojim ženama u kori, da može privući veću pažnju. Svi su je u selu zvali jednostavno majka. Kad bi neko rekao majka, onda se je znalo na koga se to odnosi. Ne? To je bila Mara Matočec. Nikad niko nije rekao idem kod Matočeca ili Matočecke, ne. Svi su rekli idem kod majke. Živjela nikada, nikada pokorena Hrvatska. 1935. godine Maček, kao što znamo, da izlazi iz zatvora, postaje sve značajnija ličnost, međutim, Mara Matočec sa tim advokatom nije našla zajednički jezik, ona nikada nije podnosila Mačeka, već ona se veže za ove druge ljude koji su bili iz ovih krajeva, iz Zagorja, Podravine i tako dalje, premda da kako više nema ni Đure Basaričeka, nema više ni mnogih njezinih prijatelja, ni mnogih njezinih ljudi, međutim, stasala jedna nova mlada generacija koja se veže uz Maru kao što se prijateljice međusobno povežu u ženskom društvu. Ako je dobro prijateljstvo, onda je to prijateljstvo zbilja super, znate. Ona je 1939. Otvorila prvu žensku organizaciju Seljačke sloge. Odanda je poznata i njezina rečenica koja kaže: čuvajte svoje narodne običaje, potom ste bili svoji, jeste i bit ćete,
koliko ćete se sačuvati narodnog blaga, toliko ćete i vrijediti. Da, i Marama Točec počinje izlaziti iz okvira Korije, iz okvira Virovitice. Ona počinje sa svojom družbom putovati po Hrvatskoj. Da, i izlazi čak da u vrlo široke dijelove zemlje u kojima političari nisu mogli doći. Naprimjer, ona putuje u Bosnu, odlazi u Banja Luku gdje su muslimanske žene lijepo primile. Odlazi u Vojvodinu, da, bila je jedno vrijeme čak i u Beogradu sa Miškinom i tako, mislim. Da, uglavnom svakdje u žene jako lijepo primaju, ona u njima isto lijepo piše, umjesto pjesama sve više ima članaka. Pa nisu tu bile samo žene, nije ona bila aktivna prema ženama. Ona jest bila aktivna u društvu Hrvatska žena, ne? Iz tog vremena potiče jedno njezino veliko prijateljstvo sa Margaretom Janković, koja je bila poznata aktivistica u Hrvatskoj ženi i koja je zajedno sa Krnjevićem, dakle posle proglašenja diktature kralja Aleksandra, je ona otišla u emigraciju zajedno sa Krnjevićem, sa Košutićem. Dakle, Košutić je onda otišao u Njemačku, a Krnjević je bio u Ženevi zajedno sa tom Margaretom Janković. Ona se posle udala u Ameriku, posle udato prezime je bilo Palmer. Građanske žene ju nisu volile izuzev Marije Jurić-Zagorke. Da, čak su ju nastojale istisnuti da Marija Radić, mislim, i to da ona ne bude tako poznata. Očito mi je smetalo, Marama Točec se bolje snalazila na selu nego što se je Marija Radić snalazila. Ali joj omogućavaju da piše o evoluciji i ovim časopisima koje je pokretala kćeri od Stjepana Radića. A mi, većina radnoga naroda, idemo pod barjak na kojem piše Vjera u Boga i seljačka sloga. Pod barjak koji nam je ostavio naš neumrli vođa Stjepan Radić. Idemo u ime Boga i tražimo, kako je kazao naš veliki pradjed Matija Gubec, naše stare horvatske pravice. Idemo ne s mačem, ne s oružjem, ne sa silom. Idemo putem mira, putem prosvjete, putem velike bratske ljubavi i uzdržljivosti. Idemo putem okrepljeni velikom Kristovom naukom. Idemo vođeni velikom idejom za koju su mnogi sinovi i svoje živote dali. A ta je ideja čovječnost, pravica. Što ne bi rad da tebi tko učini, nemoj niti drugomu. U tom se zrcali naša snaga, ali i naša budućnost se temelji na tom. I zato ćemo pobijediti. Pa prijateljstvo sa Zagorkom potiče negdje od 35. godine. One su jako dobro surađivale i poznavale se i posjećivale se. Dakle, moja baka je više posjećivala nju u Zagrebu nego Zagorka. Ne znam da li je Zagorka ikad bila kod nje u Koriji, odnosno u Virovitici, ali ona je kod Zagorke dolazila. To više što je Zagorka tih godina, naročito posljeratnih godina, bila u nemilosti. Prije toga je malo i obijesno možda živjela, jer je imala apartman zakupljen u Esplanadi neko vrijeme i onda je moja baka znala reći: pa zašto si ne kupiš neki stan ili kuću, jer je onda materijalno dobro stajala. Ona očito nije marila za to. I tako je došla 1941. godina. Marama Točec je bila antifašistički, da, ali i antikomunistički raspoložena. Ona je objavila pjesmu članak Zašto hrvatski seljak nije komunista, što pod istim naslovom je i Miškina napisao pjesmu. To zapravo ukazuje na to da su oni alpari radili, ove među muškim svijetom, ove među ženskim svijetom. Onoga koji se veseli i svome blagu u štali, svome žitu u polju, svoj travčici na livadi. Onoga nazivati komunistom, koji pozna svaku travku na međi svojoj, koji pokazuje veselo svome susjedu i prijatelju, to je moje. Bilo polje, bilo blago. I dok on sa ponosom pripovjeda o rodbini i djeci svojoj, tu ne ima komunizma, dok je ponosan na nje i dok ljubi sve svoje, dok je kod njega visoko, to je moja djedovina, a to sam privredio. Tu ne ima komunizma.
u nezavisnoj državi Hrvatskoj, pored ustaške grupacije, nije bilo drugih političkih pokreta ili stranaka, jer kao što sam napomenuo ranije, nezavisna država Hrvatska nije bila država parlamentarne demokracije. Posebno je važno istaći što se dogodilo s Hrvatskom seljačkom strankom u toj državi, do tada neosporno najsnažnijoj političkoj organizaciji hrvatskog naroda. Naime, ona se počela iznutra cijepati. Desni dio stranke prišao je ustaškom pokretu, lijevi dio stranke prišao je partizanskom pokretu, odnosno narodno-oslobodilačkoj borbi. Ipak većina stranačkog članstva, predvođena predsjednikom stranke Vlatkom Mačekom, zauzela je jedan kunktatorski stav, dakle stav čekanja i orijentiranja s obzirom na razvoj situacije. I tu sad Mara Matočec, kad su joj partizani ponudili da se ona uključi u komunistički partizanski pokret, ona to odbija, da držeći se onoga što je Maček rekao, da mali čekaju pod stolom. Ne? Da, i partizani su joj par puta to nudili, ona ih odbija, isto tako su joj i Ustaši i Njemci pokušali su joj privući sebi, to je isto odbila i to je zapravo politički posve pokopalo. Za vrijeme Drugog svjetskog rata je stric je umro. Ne, nije bilo tih lijekova, on je dobio padavicu. A baka je uvijek tvrdila je vam padavicu, dobio su ga žandari. Pretukli što je neko, ili ga prijavili su, oni slučajno ne išli, on je išao na drvo objesiti zastavu, znači kako se nije smjelo, crven, bijeli, plavi, jel? A ovi su ga ispod čekali i onda su ga pretukli i on naveli da onda nije imao padavicu i onda je on dobio padavicu. Epilepsiju išao tu, čak i one te svoje veze imala neke u Zagrebu. U vrijeme rata, recimo, Ustaše su je vukli na svoju stranu. Ona nije nikud htjela ići, ona je ostala dosljedna HSS-ovka i takva je i umrla. Imate situaciju da je kod nje dolazio i Pavle Gregorić, pokojni. Brzi Pajo, kako su ga zvali, nadimak mu je bio Brzi, ne? Dolazio je isto tako angažirati, mislio da će angažirati da ode u partizane, ne? Ona nije htjela. Dolazili su kod nje Ustaše, nije ni Ustaše htjela. Tako da nije bila, a poslije rata pogotovo, naravno, čim nije htjela ići k njima, onda nije bila interesantna više. Poslije 45. godine za Maru se uopće ne zna. Partizani su našli Katu Pejnović, koja je isto tako sa Maramom djelovala, mislim, vrlo sličnom metodom kao što je Marama Toče, dakle, da nam nekako, šta ja znam, nisu se vjerojatno poznavale, ali su partizani uočili da je to vrlo zgodno da se ovakva jedna ličnost nađe koja će djelovati među ženama. Ona se je, dakle, povukla iz politike poslije NDH, malo kasnije još djelovala spisateljski, samo je objavljivala. Ona je i dalje nastavila pisati, ali svoje radove nije objavljivala. Dokle je mogla, ona je radila. Ona je radila još uvijek, kad je legla, više nije mogla, kad su nam ovi javili susjedi da je da više se ne može. Tata je brzo otišao dole, još uvijek imala tri krave. Tri krave još uvijek hranila. Više nije postojala ni jedan časopis koji je izdavao nekad HSS ili su izdavali pojedini klubovi HSS-a. Te časopise, ne znam, od Seljačke sloge i tih drugih časopisa raznih, to više nije postojalo. Sjećam se da je Dom još neko vrijeme izlazio, Dom Antuna Radića. To će biti negdje do 50. ne znam koje godine i ona je dobivala taj Dom. Ali naravno, taj Dom više nije bio ni sličan onom domu koji je izdavao Anton Radić, ne u ono doba. Ona je strašno tragediju doživjela, to što je u hrvatskom narodu se to dogodilo. Mi imamo 10 kuća, pa to je više ljudi stradalo poslije rata, koji nisu bili neki na križnom putu, ovo ono, nego za vrijeme samog rata, ne. To je nju strašno pogodilo, ona se nije mogla zamisliti i zato mi... Ja za vrijeme o ratu i porazu kod nas u kući nije pričalo. To je bila tabu tema. Ja sam više poslije od susjeda saznao. Ne bude dobro, veli, to se ljudi mrze između sebe. Zadnju objavljenu pjesmu objavila je 50. godina u prvom hrvatskom migrantskom listu u Kanadi. Bila je posvećena Mihovilu Pavleku Miškini, također jednom velikom seljačkom književniku, rodom iz Đelekovca, jer i Mara Matočec je bila rodom iz Đelekovca. Oni su najviše zapravo surađivali na toj strani i na prosvjetnoj i na kulturnoj, ali i na političkoj. Problem je zapravo u tome što je politika zaustavila njezin rad. Ja vjerujem da
da se, dobro, to je sad dosta hipotetski, ali da se to nije dogodilo, ona bi doživjela veliku, veliku slavu. Brate, a Bog zna gdje ti tijelo mrtvo počiva, gdje ti blago srce sniva. Znaj da za tebe seljački narod misli kad god kakvi jadi stisli. O, počivaj nam, počivaj i u miru vječni sanak snimaj. Kad je Bara umrla, to nisu zabilježile niti jedne novine u našim zemljama, već je to zabilježila emigrantska štampa u Americi. Da, i onda do 1993. godine, kad sam ja napisala ovu knjigu, muk, o Marima Točece ništa ne čuje. Kad sam došla u obitelj, oni su se začudili, kad sam ih pitala, kad sam napisala tu knjigu, ne, pa mi nismo znali da mi imamo ovakvu veličinu u našem kraju. Pa jednom zgodom je dobila one čizme kaubojske, pa smo mi, nije to niko mogao nositi od nas. Onda je ona to obola i nosila u štalu, ona je radila, ona je u štalu išla sa tim čizmama. To su bile krasne one, izrezane onako od dve, tri vrste kože u boji je to bilo. Njoj je sve bilo dobro, zato ona je bila jednostavna, pa je to nije smetalo puno. Ona je jedina imala malu nogu pa je mogla to nositi, mi nismo to mogli nositi ništa. Bila je zanimljiva, bila je puna života, konačno u tim teškim uvjetima kojim ona živjela, ona je dosta doživjela visoku starost i načinila je čudo toga, budući da nije imala nikog. Tiho, neprimjetno i skromno, Mara Matočec umrla je 8. svibnja 1967. u Koriji u 81. godini. U znak sjećanja na tu ponosnu ženu, mještani Korije podigli su blizu njezine kuće spomenik. Budimo ljudi, priznajmo čovjeka čovjekom. Ne usađujmo mržnju jednoga naprem drugom. Neka nas ogrije sunce bratske ljubavi i čovječanske pravice, bez koje je neprohodan put k našoj velikoj ideji, govorila je. Mara Matočec u nasljeđe ostavila više od 1000 pjesama, 15 igrokaza, mnogobrojne priče i crtice. Osim književničkog, dramskog i političkog djelovanja, žestoko je promicala zdravstvenu kampanju, brinula se za zdravlje djece i borila protiv nepismenosti žena. Hrabro se nosila s tragedijama koje su je pratile cijeli život. Imala je snage izdići se iznad njih i postati uzorom mnogim ženama, te biti primjer borbe za pravicu i pravo glasa, koje žene danas u cijelosti uživaju.